Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona dostavilo je upozorenje općinskim vijećima na Tuzlanskom kantonu koja nisu postupila u skladu sa članom 64 Zakona o zdravstvenoj zaštiti, a koji propisuje da se upravne odbore zdravstvenih ustanova za člana upravnog odbora imenuje i predstavnik Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Među općinskim vijećima koja nisu prihvatila takav prijedlog je i općinsko vijeće Lukavac. Neprihvatanje prijedloga resornog ministarstva, kako stoji u upozorenju, može imati za posljedicu privremene obustave finansiranja doma zdravlja Lukavac. Naravno, ja sam kao odgovorna osoba prijedlog koji je uputila vlada jednu osobu na osnovu konkursa koji je provela, ja tu osobu apsolutno ne poznajem lično, uputio na vijeće za zahtjev da se izvrši imenovanje u skladu sa zakonom. Vijećnici su smatrali da je dovoljno imati snagu ruku i da ne izglasaju imenovanu osobu. Vi znate, evo dobili smo tumačenje i od ministarstva da jednostavno da je to prekoračenje ovlaštenja. Ja dnevno potpišem 1000 dokumenata i nemam pravo ne potpisati nešto za što se stekli zakonski uslovi. Dakle, bez obzira koliko mi je nešto milo ili ne. Dakle, neko ko je izabran za vijećnika u slučajevima kada su se stvorili zakonski uslovi i kada je neka karika u lancu, ako je sve prethodno bilo u redu, nema pravo da stranački i politički bilo kako tumači tu situaciju. Ovakvim ponašanjem općinskih vijećnika, prema riječima načelnika, dom zdravlja je trenutno ugrožen. Dovodi se u pitanje i pružanje zdravstvene zaštite stanovništvu i sva lična primanja u dom zdravlja. Ovdje se radi o vrlo ozbiljnom činu, ovdje se ne radi o političkim igrama gdje će ko na stolicu sjest, dakle ovdje se radi o ataku na zdravlje građana Lukavac. Ja ću se vrlo odgovorno odnositi prema ovoj situaciji i poduzeti sve što je u skladu sa zakonom u okviru mojih ovlaštenja. Pozivam odgovorna lica da shvate da moraju hitno sazvati sjednicu vijeća, dakle već sam danas operacionalizirao zahtjev, i da se mora postupiti u skladu sa zakonom i sa potrebama građana. Nedopustivo je da se političke utakmice vode u domu zdravlja gdje treba ljudi da se liječe. Pozvao je ovom prilikom zdravstvene radnike da se isključivo posvete svojoj struci, kao i političare da se odmaknu od doma zdravlja kako bi isti dobio svoje mjesto i ulogu kakvu treba da ima. Pozivam osoblje doma zdravlja da se posvijeti svojoj struci, da se posvijeti liječenju građana, da se posvijeti časti koju treba nošenje bijelog mantila da ima. Pozivam političare sve, uključujući i sebe, da se odmaknemo od doma zdravlja, da pustimo stručna lica da rade i da pomognemo pacijentima da konačno taj dom zdravlja dobije mjesto i ulogu kako ima. Mi znamo, ja ću to reći, nikako to tajno nije, da je dom zdravlja zadnjih 20 godina podijum političkih prepucavanja, podijum zapošljavanja nezakonitih. Mi smo imali od prošle godine oko 20 zapošljavanja bez konkursa u domu zdravlja za koje nije osigurano finansiranje. Evo imam informaciju koju ću sad provjeriti da je dom zdravlja kreditno zadužen u prošloj godini bez odobrenja osnivača ili bilo koga drugo. Dakle, ono što se radi tamo je direktno suprotstavljeno interesima građana i direktno ugrožava prava građana da se liječe. Kako ne bi došlo do neželjenih posljedica u općinama u kojima općinska vijeća nisu prihvatili dostavljene prijedloge iz Ministarstva zdravstva, predlažu da to učine na prvoj narednoj sjednici općinskog vijeća, u protivnom će se primijeniti mjera privremene obustave finansiranja i o tome upoznati javnost i sindikat doma zdravlja. Uz općinu Lukavac ovaj prijedlog nisu prihvatila općinska vijeća u Gračanici, Živinicama i Čeliću.